Marija Magdalena i Marija, majka Josipova, gledale su gdje ga polažu. Žene koje su došle s Isusom iz Galileje vidjele su kako su njegovo tijelo položili u grob. Vrate se kući, te pripreme mi u mirise i masti. U subotu su mirovale prema propisu. Sutradan, poslije pripreme, okupiše se svećenički poglavari i farizeji kod Pilata, te mu rekoše: Gospodine, sjetili smo se da je onaj varalica za života rekao: poslije 3 dana ću živjeti. Naredi zato da se grob čuva sve do 3. dana, da ne dođu njegovi učenici, ukradu tijelo i kažu narodu: digao se iz mrtvih. Ova posljednja prijevara bila bi još gora od prve. Pilat im udovolji. Imate stražu, reče. Idite i čuvajte grob kako znate. Zatim odu i osiguraju grob, zapečate kamen i postave stražu.